čitav je univerzum u kojem su u zadnjih 30 godina stvoreni novi planeti i postignuti veliki napreci kao recimo u tretmanu, prevenciji i tretmanu i postoperativnom tretmanu karcinoma dojke, koji je pomor za žene u Europi, u Hrvatskoj možda malo više, tu su napreci ogromni. U nekim drugim sektorima, područjima, kao što doktori znaju bolje od mene, nažalost i dalje reži i moli Boga da stvar završi dobro. Bit hrvatskog zdravstvenog sustava i zaštite ljudi, uloga države. Državi je, nažalost, mjesto ili se uglavilo u previše segmenata ljudskog života, ali ovo je jedan od onih gdje je dobro došlo. Jer ne vidim bolje rješenje od takozvanog društvenog ili socijalnog zdravstva, to su Britanci shvatili još za vrijeme prve postratne vlade laborističke, Beavera, Bevena, kad su u stvari stvorili socijalističko zdravstvo, nešto što Amerikanci nikako ne razumiju i nikada neće osvojiti, i zato tamo, ako nemaš novaca, pucaš ti u koljena. Ta operacija je jeftinija od neke druge. Mi imamo sustav koji treba nadograđivati, koji je po meni koncepcijski jedino ono čemu treba težiti, i ne bih se složio sa jednim hrvatskim visokim dužnosnikom, a to nije ministar Beroš, koji je prije nekog vremena u posjetu jednoj eminentnoj ustanovi privatnoj, rekao da se radi o sinergiji privatnog i javnog zdravstva. Mislim, ako razumijemo što znači sinergija, sinergije nema. Dakle, postoji interes privatnika da to odradi i naplati, a država treba težiti tome da privatnik prvo nema veće sposobnosti od države, jer to je potpuno nerazumljivo i neopravdano. Dakle, ne može biti neki sustav, skoro sam rekao, obrane i zaštite, medicinski sustav najnapredniji, a da ga nema Rebro, KBC Split ili Rebro, a da ga ima neki privatnik. To miriše na pogodovanje. I to tako ne treba biti. Ako je tako slučajno, onda neka to bude neko vrijeme i ljudima treba, izloženjem usluga HZZO-a omogućiti po naravno razvojnoj cijeni za sustav dobru medicinsku uslugu.